Sad ćemo riješiti ovaj sedmi samo bržom varijantom. Sedmi ovaj ovdje zadani. Prethodno video sam ga objasnio i kako može to s ovim pravilima ili tablicama ili slučajima, a ovdje ćemo ga riješiti kako ide najbrže, logički. Mada to neku djecu zbunjuje ili roditelje. Dakle, zaključimo. Minus 3 je definitivno manji od 0. Ako je gore minus, onda u nazivniku mora biti plus da bi cijeli razlomak bio manji od 0. Minus podijeljeno s plus je minus. Dakle, iz toga zaključimo da x plus 2 mora biti veći od 0. I onda je x veći od minus 2. I to nam je i konačno rješenje. Sad još samo to nacrtamo. Znači ovdje je 0, ovdje je minus 2. Ovako. I pišemo x element od minus 2 do plus beskonačno taj znak. Zašto je taj znak? Jer ovdje nema jednako pa je špic zagrada. I to bi bilo to. Brža varijanta ovog zadatka koji smo mogli riješiti i po slučajima.